Dragi moji gledatelji, danas ću vam dati praktično najbolji način za prirodno izbiljivanje zubi. Bez jedne naravno nus pojave i ako se budete malo potrudili, imat ćete značajnu perspektivu ovoga tipa. I ne samo da ćete izbijeliti vaše zube sa vremenom, nego ćete značajno podržati zdravlje vaših zuba. Reći vam o najboljem načinu, a reći vam još 2-3 prirodna načina koja mogu pomoći da imate blistave zube, krasan osmijeh. Zubi postaju žuti, čak beži smeđe boje, zbog mrlja koji se razvijaju na tvrdo bijeloj podlozi zuba koja se naziva caklina, kao i dublje unutar strukture zuba. Ispod cakline nalazi se blijedo smeđa tvar koja se naziva dentin, koja može postati vidljivija kada caklina postane tanja. Vrlo često je pojava za mnoge odrasle osobe. Erozija zuba posljedica je kroničnog gubitka tvrdog tkiva zubi. I ono što se zapravo događa, osobe, specijalno što smo stariji 30, 40, 50 godina, sve više imamo problema sa samim zubima. Od loše oralne higijene do redovitog konzumiranja jako loših namirnica, bogate šećerima, rafiniranim ugljanohidratima. Ogroman neprijatelj vaših zubi će biti alkohol i cigarete, moji dragi gledatelji. Dakle, oni su jedni od onih razloga zašto vaši zubi puno više prije postanju smeđi i loše problematike. Apsolutno možemo reći da određeni broj osoba ima problema sa suhim ustima, odnosno manjskom proizvodnje sline ili imaju određene genetske predispozicije. Ono što je bitno od svega za reći, da postoji nekoliko prirodnih načina koja može pomoći. Razmišljajte mi prije svega. Malo kasnije ću vam reći koji je možda najbolji način. Prvo što ću vam preporučiti, izbiljivanje zubi aktivnim ugljenom na bazi kokosovih ljuskica. U zadnje vrijeme sve je popularnije izbiljivanje zubi uz pomoć aktivnog ugljena na bazi kokosovih ljuskica. Poželjen je zato jer ne oštećuje zubnu caklinu, a rezultati izbijeljivanja su vidljivi već nakon par puta korištenja. Iako po izgledu gotovo je identičan običnom aktivnom ugljenu, svojstva mu se dosta razlikuju kad je u pitanju izbjeljivanje zubi. U usporedbi sa običnim aktivnim ugljenom, kojeg se može kupiti u ljekarnama, aktivni ugljen na bazi kokosovih ljuskica ima veću površinu i gustoću mikropora kao i veću poroznost. Ono što moramo voditi računa kada kupujete aktivni ugljen na bazi tih kokosovih ljuskica, mora biti jako kvalitetan i mora biti nekih, ajmo tako reći, renomiranih svjetskih proizvođača. I to će biti prvi način kojim recimo može pomoći u izbiljivanju zubi. Međutim, nije možda ni najbolji, ali može vam pomoći. Druga perspektiva koju ću vam preporučiti, biti će specijalno nešto što se naziva soda bikarbona. Soda bikarbona sadrži prirodna svojstva za izbiljivanje zubi, zbog čega je popularan sastojak paste za zube. To je blagi abraziv koji pomaže u uklanjanju površinskih mrlja na zubima. Uz to, soda bikarbona stvara alkalno okruženje uz ustima što sprečava rast bakterija. Ovo nije lijek koji će vam izbijeliti zube preko noći, ali trebali ste primijetiti razliku u izgledu tijekom samoga vremena. Ono što vodite računa, umjereno korištenje soda bikarbone. Najčešće ju možete koristiti ili u pastama za zube prirodnog tipa ili možete čak pomiješati recimo 2 dijela obične vode, jedan dio sode bikarbone. Promiješate kao malu pastu, stavite ju na četkicu za zube i četkate sa ovom vrstom perspektive. Može pomoći. Međutim, mi sa sodom bikarbonom ne želimo abnormalno puno koristiti na zubima, jer ako koristimo previše može imati većih problema. Međutim, umjereno korištenje sode bikarbone ili onog aktivnog ugljena na bazi kokosovog ljuskica može vam pomoći. Međutim, moj osobni favorit kako ćete trajno i krasno izbijeliti zube biti će provlačenje sa nečim što se naziva kokosovo ulje. Kokosovo ulje je popularan izbor jer ima ugodan okus i nudi brojne zdravstvene prednosti. Kokosovo ulje također sadrži puno laurijske kiseline, koja je poznata po svojoj sposobnosti smanjenja upala i ubijanja bakterija. Nekoliko studija pokazalo je da je svakodnevno izvlačenje ulja smanjuje bakterije u ustima, naslage i gingivitis, što je nevjerojatno bitno za reći.
Ono što jednostavno trebate kupiti 100% organsko, ekstra djevičansko kokosovo ulje. To je najzdravija vrsta ulja. Uzmite jednu malu žličicu, stavite u usta, otopite kokosovo ulje i nekakvih 15 do 20 minuta lagano provlačite ulje kroz vaše zube. Dakle, usta su vam zatvorena, provlačite cijelo vrijeme kroz zube ulje. Jako je ugodan okus u ustima, izvanredan je za zdravlje usne šupljine i sa vremenom će vam početi izbjeljivati zube. To možete redovito koristiti nekoliko puta tjedno bez problema. Samo jedna moja napomena, nakon što to radite redovito, samo kokosovo ulje ispljunite u recimo maramicu ili recimo direktno u WC šolju. Nikako nemojte dakle samo ulje ispljunuti u onaj otvor na umivaoniku i slično, jer bi mogli sa vremenom začepiti sami umivaonik. Međutim, moramo reći, izvlačenje ulja je tradicionalni narodni lijek namijenjen poboljšavanju oralne higijene i uklanjanju toksina iz tijela. Praksa uključuje ispiranje usta uljima, a ono što možete reći da se tradicionalno koristilo ulje suncokreta ili sezama, što je eto tako jako interesantna perspektiva. Ono što je bitno, dakle, nakon što provučete ulje sa kokosovom, ispljunete ga, uzmite jednu šalicu vode i još jednom isperite usta, ispljunete. Fenomenalna perspektiva značajnog poboljšavanja zdravlja vaše zubi. I na ovaj način savršeno izbjeljujete zube. Da li vi imate, moji dragi gledatelji, nekakav savjet za sve nas? Kako vi prirodno uklanjate one žute nakupine i probleme sa zubima, komentirajte dolje ispod video zapisa.